Pozdrav, ovdje je inspektor Matija. Danas pred nama imamo ovaj predivni bijeli Peugeot 2008 u style paketu opreme. Unutra nam se nalazi 1.2 benzinski motor sa snagom od 81 kW. Auto je 2017. godište. Kao što vidite, auto nema nikakvih većih oštećenja. Imamo samo evo ovo ovdje udubino. Isto tako smo ga prošli s uređajem za mjerenje debljine laka te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Evo sve do 150 mikrona je tvornički lak. Ovdje bi vam istaknuo pod opreme prednje maglenke. Imamo stražna tonirana stakla. Gore imamo krovne nosače, stražna LED svjetla, stražni parking senzore. Auto je isto dosta prostoran za jednog SUV-a, kao što vidite, imamo dovoljno prostora. Ovdje ispod nam se nalazi rezervni kotač pune dimenzije. A sad ću vam preklopiti srednju kupu da vidite koliko zapravo prostora još dobijemo dok se ona preklopi. Evo ovako. Dobijemo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Evo, auto ima prođenih 118.963 km, što je malo kilometra prođenih za auto koje je 2017. godište. Auto smo prošli s uređajem za dijagnostiku te utvrdili da je sve uredno, dijagnostika je čista. Ovdje dolje imamo dodatni USB priključak, imamo klima uređaj, ovdje imamo tempomat, svi podizači prozora su na struju, isto tako i vanjska ogledala koje su isto tako isklopiva. Ovdje imamo navigaciju, isto tako i dodirni ekran i imamo handsfree naravno. Auto će danas biti oglašen na našoj Nestor platformi gdje ga možete vidjeti i dogovoriti se za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao neinspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!